nadamo se ukratko, predstavili listu naših kandidatkinja i kandidata za Europski parlament. Ono što možemo reći je da je naša lista takva da imamo kandidatkinje i kandidata koji su uistinu pokazali i pokazuju i znanje i borbenost i koji uistinu rade na temama koje su danas ključne teme i ključni problemi građana i Hrvatske i Europske unije, od problema mladih, problema stanovanja, ljudske sigurnosti, klimatskih promjena, dostupnosti javnog prijevoza itd. To su teme kojima mi zapravo, na kojima mi najviše radimo i u samoj kampanji. Krenula bih zapravo za posebne mjesta i predstavila Ivanu Kekin. Ivana Kekin je dobro poznata naša saborska zastupnica, potpredsjednica našeg saborskog kluba, liječnica, psihijatrica. Ivana je netko tko se već godinama beskompromisno bori za rodnu ravnopravnost, za prava žena, prava LGBT osoba, prava mladih ljudi. Ivana je isto tako netko tko u Saboru kontinuirano zastupa pitanje zdravstva, odnosno dostupnosti javnog zdravstva za sve, i to je nešto što je temelj ove naše kampanje za Europsku. Također na 11. mjestu imamo Nebojšu Zelića iz Rijeke. Nebojša je docent na Filozofskom fakultetu u Rijeci. Nebojša je naš riječki gradski vijećnik, sukoordinator naše lokalne grupe. Nebojša se bavi pitanjima kao što su građanski odgoj i radi je upravo na uvođenju predmeta, naravno s drugima, škola i zajednica koji se provodi čak u 3 županije u Hrvatskoj. Osim pitanja obrazovanja, Nebojša se također bavi pitanjima i migracija i rodne ravnopravnosti i zapravo pitanjima socijalne pravde i kvalitete života za naše građane. Zatim, Borna Lozo je član, jedan od aktivnijih članova naše grupe za mlade, inače psiholog i netko ko se također bavio pitanjima socijalne pravednosti, pogotovo recimo problemom beskućništva. Moram reći da je Borna jedan od zaslužnijih za naš program za mlade, za naše prioritete koje se tiču mladih, i jedan je od primjera zašto trebamo dati povjerenje mladima u politici i koliko zapravo mladi mogu doprinijeti i svoje budućnosti i zapravo politici u Hrvatskoj. Još bih predstavila Damira Bakića, iako vjerujem da ste svi dobro upoznati s Damirovim radom. Damir je naime također predsjednik kluba zastupnika Mozemo, naš saborski zastupnik. Damir je netko tko pruža neizmjernu podršku u temama kao što su općenito financije, porezni sustav, mirovinski sustav, što su apsolutno goruće teme s obzirom da smo veće nejednakosti naših građana i dakle u Hrvatskoj i Europskoj uniji. Damir je baš u tom segmentu jako pomogao po pitanju programa za europske izbore, a naravno znate da osim što je saborski zastupnik i jedan od sveučilišnih profesora matematike sa uistinu izuzetnom bogatom znanstvenom karijerom. Ja bih još predstavila Dušicu Radičić. Dušica je diplomirana politologinja, Dušica je također naša saborska zastupnica, Dušica je netko tko je cijeli svoj radni vijek posvetio beskompromisnoj borbi za javna dobra, beskompromisnoj borbi za zaštitu okoliša i podršku brojnim građanskim inicijativama. U njenoj borbi možda najbolje govori da je Dušica se zapravo odrekla mjesta predsjednice vijeća, kluba gradskog vijeća, da bi podržala građansku inicijativu, da bi podržala borbu za Lungo Mare, jer to ono što predstavlja i mene, osnovne vrijednosti i naše osnovne. Evo sad bih možda dala Gordanu da nastavi podijeliti. Evo, došli smo do 7. mjesta. Na 7. mjestu nalazi se kolegica Jagoda Bunić. Ona je magistra zaštite okoliša. Jagoda i ja znamo se godinama. Vodili smo neke bitke još kada smo bili u civilnom društvu. Ono što je važno reći za Jagodu, da ona u stvari već danas živi i radi u PIXSELL-u, jednoj važnoj europskoj organizaciji za zaštitu okoliša. I ona je osoba koja jako dobro poznaje već europske institucije, razumije procedure unutar Europske unije, i sjajno imati na listi takve ljude koji neće pasti kao padobranci na Mars u
institucija Europske unije, nego su spremni u istinu vrlo, vrlo kvalitetno odmah krenuti raditi. Na šestom mjestu je kolegica Marta Piš, ona Marte. Ona je povjesničarka umjetnosti. Marta je isto tako zastupnica u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Marta radi neke velike promjene, ja bih rekao, od lokalne razine. Jučer ste mogli vidjeti tu čaroliju u Spišićevom parku, gdje smo napravili, zahvaljujući njenom radu, jedan predivan večer druženja sa građanima uz šansone. Ali Marta u svojoj ove kulturni angažman je jako isto tako posvećena pitanjima stanovanja i ona je jedna u stranci koja stvarno gura tu stambenu politiku dostupne svima za sve. Sljedeća je kolegica Uša, Rauka Kamulin. Ušu ne treba ekstra previše predstavljati, ona je glumica, ali prije svega ona je i aktivistkinja i saborska zastupnica, sada već u drugom mandatu. Učine proboje koje je napravila u Hrvatskom saboru smo pratili, toliko se je svesrdno zalagala baš za status umjetnika, mijenjala je neke zakone, puno se bavila i pravosuđem i mislimo da tu perspektivu vezanu prvenstveno uz kulturu i pravosuđe nešto što će Uša itekako dobro doprinijeti u ovom cijeloj priči europskih izbora. Na četvrtom mjestu naša crveno kosa brana prema crnoj desnici, Rada Borić. Ali Rado isto tako, mislim da svi jako dobro znamo, velika drugarica još tamo od početka 2000-ih, žena koja je iznimno puno napravila za zaštitu ženskih ljudskih prava, ali i LGBT prava, i to ne samo u Hrvatskoj, napravila je jako puno i u Europi, ali napravila je jako puno i u svijetu. Ona je danas već evo i legenda, ja bih rekao, svjetskog feminizma i užasno smo ponosni da Rada stoji evo na ovoj vrlo snažnoj listi za Europski parlament. I na trećem mjestu je kolega Vedran Horvat, diplomirani sociolog, tu je Vedran. Vedran je osoba koja možda ima od svih nas, da tako kažem, najdublji uvid u to što se dešava u stvari sa zelenim politikama na razini Europske unije. Vedran detaljno godinama prati upravo europske zelene. Također jako je posvećen zaštiti okoliša, ali čitavoj priči oko zelene i socijalne, podcrtat ćemo još jednom, i socijalne tranzicije. Također je čovjek koji jako dobro razumije procedure Europske unije, razumiješ kako funkcionira parlament i u stvari glas za Vedrana bit će jedan snažan glas da čvrsto držimo tu poziciju u Europskom parlamentu, da nema kočnice prema zelenoj tranziciji, nego da nastavljamo sa zelenom tranzicijom. Tako smo došli do drugog mjesta, a to ću propustiti onda kolegici Sandri.